Evo, dragi ljudi, pozdrav svima na YouTube kanalu. Prvo, stvarno, želim vas još jednom upoznati. O tome sam govorio u Hrvatskom saboru. Vodi se teška bitka za naše slobode na području cijele Europske unije i ta elita, birokrata, masona, koji drmaju Europskom unijom, koji su Europsku uniju oteli onoj prvotnoj ideji demokršćanstva koju su imali osnivači Europe i ta ideja je u sebi bila dobra, ali onda su ove sotonjare preuzele i uništile, kao što inače sve rade sa svim onim što je dobro. Što se događa? Dakle, Europska komisija gura zakon, Danci sad jako idu ka tome da se potpuno unište slobode građana, privatnost naša i da se potpuno kontrolira WhatsApp, Signal, Viber i sve ostale aplikacije koje imaju enkripciju. I sada što oni rade, oni idu ka ništenju naših sloboda u doslovnom smislu, planiraju do 14. listopada to izglasati i progurati. Ono što nije dobro, Hrvatska je za. Evo, dragi prijatelji, kakvu ekipu vi šaljete gore da brani naše u tu kulu Mordora, da brani naše nacionalne interese i slobode. Dakle, strašno koga mi imamo gore. S druge strane, 19 država, rekao sam, dakle, za, među njima je nažalost i Hrvatska, da napravi repeticiju, a protiv su oštro Austrijanci, Poljaci i Nizozemci, zanimljivo, su oštro protiv i Njemačka još nije odlučila. A ako Njemačka bude protiv, onda neće imati kvalificiranu većinu i pašće taj prijedlog zakona, no nažalost ako Njemačka bude za, onda će to proći, a to znači da mi opet ulazimo, još smo korak bliže tom utopijskom, tom distopijskom društvu, onako otprilike kao što je u Kini, i to rade na području cijele Europe. Mi nastavljamo našu borbu, pogotovo mi saborski zastupnici koji ste vi birali, da smo u borbi za malog čovjeka, da se borimo za naše slobode, za dostojanstvo, za kršćanske vrijednosti, i mi to nastavljamo u Hrvatskoj. I rekao sam nekoliko puta, kada osjetimo da je to bottom line, da više nema uzmaka, pokrenut ćemo sve legalne mehanizme i metode buđenja naroda. To radim ja sad već ovdje s ovim i svojim djelovanjem u Hrvatskom saboru. Zaštitit ćemo naš narod, našu državu od svih onih koji su spustili svoje šape na nas. Nećemo im dati. Mala je Hrvatska, stvarno je mala, ali Bogu mila, i uspjet ćemo se izboriti kao što smo toliko puta tijekom naše povijesti pobjedili mnoge Davide, mnoge Golijate. Mi kao mali Davidi, tako ćemo pobijediti i ovog Golijata koji prijeti nad našom glavom sa nekim zlokobnim porukama i zlokobnim idejama. Neće uspjeti. Svako dobro, Božji blagoslov, hvala vam što ste ovdje uz mene i što me pratite na mom YouTube kanalu.